Bismillahirrahmanirrahim. Poštovane sestre, draga braćo, cijenjeni prijatelji, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mir i spas Božji neka je sa vama. Ljudskom rodu, ljudskoj zajednici na ovom svijetu, te posebno na sudnjem danu će najviše koristiti naređivanje dobra i odvraćanje od zla. Ako ne možeš toplim savjetom, lijepom riječju i osmijehom, onda okreni glavu od svega što šteti općem moralu i dobrobiti čovječanstva. I napuštanjem svojih prijatelja, ahbaba koji ne njeguju te kriterije, čuvaš darovanu odabranost i poklon upute Božje i čast sljedbenika Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Kad vjernici napuste naređivanje dobra i odvraćanje od zla, u njima nestaje iskrenosti, nestaje čednosti, nestaje stida i posvećenosti. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko od vas vidi zlo ili neku ružnu stvar, neka ga otkloni rukom. Ko ne može, neka to učini jezikom. Ko ne može ni tako, onda neka to odbaci srcem, neka to srcem prezre u sebi, a to je u stvari najslabija vjera. Znači, to je najslabiji čin onih koji imaju slabu vjeru u svome srcu. Neki učenjaci misle da se to odnosi na svakog ko može nešto učiniti da se zlo suzbije ili da se zlo otkloni. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: najbolji su oni koji koriste ljudima, a najgori su oni koji im štete. Najbolji su oni koji koriste ljudima, a najgori su oni koji im štete. Uzvišeni Allah kaže: potpomažite se u dobročinstvu i pobožnosti, a nemojte se potpomagati međusobno u grijehu i neprijateljstvu. A mi se moramo u dobru natjecati, dati maksimum od sebe na tom polju i truditi se Allaha radi. To rade pravi i iskreni vjernici. Oni koji su stalno svjesni svoga gospodara. Allah u suri Et-Taube u 105. ajetu kaže: i reci, vi se trudite, a Allah će trud vaš vidjeti, i poslanik i vjernici. I vi ćete biti vraćeni onome koji zna nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas on o onome što ste radili obavijestiti. A uzvišeni Allah opet voli onoga koji kad radi jedan posao, uradi ga temeljito i čestito. Kako nam kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg prenosi Aisha radijallahu anha. Dragi brate, poštovana sestro, cijenjeni prijatelji, sigurno si na ovaj svijet došao sa nekim darom i sposobnošću koja se ističe među tvojim drugim sposobnostima. Ponekad te ta sposobnost ističe među drugim ljudima, pa iskoristi tu svoju posebnost u činjenju dobra, u činjenju hajra. Pomozi drugim ljudima i budi prepoznatljiv po tome, ali u svemu što činiš budi temeljit i budi pošten. Ta temeljitost se u onom čime se bavimo postiže
isključivo ljubavlju prema onom što činimo, prema onom što radimo, te stalnom nadgradnjom u intelektualnom i stručnom smislu. Kada abdest uzimaš, čini to temeljito i perfektno. Kada klanjaš, isto tako. Kada spremaš ispit, spremi ga perfektno i temeljito, jer je perfekcija od Islama. I svaki svoj radni zadatak izvrši na način kao da ti od njega ovisi isplata cjelokupnog tvog rada. Ukoliko ti ponestaje volje, sjeti se voljenog Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, koliko je on ulagao truda i napora u činjenju dobrih djela, te posebno koliko je bio temeljit u svemu što je radio. Bilo da je u pitanju posao od kojeg živiš ili hobi kojeg voliš, trudi se da se u njima ispneš do levela prepoznatljivosti, bez obzira na to kako društvena stvarnost ocjenjivala to što radiš. Doći će vrijeme kada će svaka aktivnost, mala ili velika, biti tražena i popularna. Neka te ne obeshrabri to ako to sada nije. Dragi brate, poštovana sestro, cijenjeni prijatelju, boji se Boga. Boji se Allaha iskreno i temeljito. To znači da ga se bojiš, odnosno da ga se trebaš bojati kad si sam u svojoj sobi, na ulici, u školi, na fakultetu, u klupi ili za katedrom, i kao nadređeni i kao podređeni, kao uposlenik i kao poslodavac, kao zdrav insan i kao bolesnik, u sitnicama kao i u krupnim stvarima, u krupnim događajima ovog kratkog dunjalučkog života. Budimo uvijek svjesni svoga Stvoritelja. Budimo svjesni da je On uvijek s nama, da nas kontroliše, da nas prati. Šta god da kažemo, šta god da pomislimo, šta god da uradimo, Gospodar naš je s nama. A meleki na desnoj i na lijevoj strani, koji imaju upravo takvu zadaću, bilježe i piše sve što kažemo, sve što pomislimo i sve što imamo u nijetu da uradimo. A naš voljeni Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nam je preporučio da stalno obnavljamo svoj iman, jer se on, kao i odjeća koju nosimo, stalno haba. Iman se povećava i iman se smanjuje. Stoga mi, kao vjernici, smo dužni obratiti pažnju na to i svoj iman nadgrađivati, učeći Kur'an, klanjajući namaze, zikireći Allaha dželešanuhu, ali nadasve čineći dobra djela isključivo u njegovo ime. Draga braćo, poštovane sestre, cijenjeni prijatelji, ostanite mi zdravi, živi i u veselju, uz dobu Allahu dželešanuhu da vam svima podari svaki hajr, da vam da svako dobro, da vas sačuva od svakog zla, da ovo što nas je snašlo što prije prođe ako Bog da i da što prije bude onako kako je bilo prije ove krize. A u međuvremenu da svi razumijemo stanje onako kako ga treba razumjeti, jer danas je, čini mi se, najbitnije da održimo zdravu svoju zajednicu i da članovi naših džemata, naših zajednica budu zdravi. To nam je prioritet, da obratimo pažnju na njihovo zdravlje, jer niko od nas ne želi, niti bi želio da mu se razboli sin ili kćerka, hanuma, ili on sam, ili njegov brat, ili njegovi roditelji. Stoga, onaj slogan, čuvaj sebe, čuvaš mene. Jer kad čuvaš i paziš na sebe, onda čuvaš i paziš na mene. A to je prva zadaća našeg džemata. Pa kroz ovo otvaranje naših džamija, da se džume mogu klanjati, opet moramo voditi računa na sebe i na one koji nas okružuju.
Stoga molim i vas, moje drage džematlije, i sve muslimane da se pridržavamo uputstava kako bismo sačuvali svoje zdravlje, odnosno kako bismo sačuvali sve nas. Eto, inša Allah, do narednog petka ja vas sve maksu selamim i ostanite mi živi i zdravi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.